Poštovani gledatelji, evo nas u drugom dijelu emisije Poteštat. Za vas koji ste se tek sada uključili, može vam biti žao jer je uistinu bilo zanimljivo u prvom dijelu emisije meni razgovarati sa vrhunskim stručnjacima u zdravstvu. Moji gosti su dr. Zvonko Močić, specijalist obiteljske medicine, i gospodin Milan Kujundžić, profesor i pročelnik Zavoda za gastroenterologiju i hepatologiju Klinike za unutarnje bolesti Kliničke bolnice Dubrava i voditelj referentnog centra Ministarstva zdravstva za bolesti jetre i gušterače. Gospodine Močić, vi ste u prvom dijelu emisije istaknuli da bi bilo dobro da se liječnici unutar državnog zdravstvenog sustava na neki način privatiziraju i da bi tako ulagali u sebe, u svoje obrazovanje, u opremu i da bi se po vama smanjilo bi se broj liste čekanja, ograničilo vjerojatno na 1500 pacijenata. A recite mi, zašto onda vi niste privatnik? Ne, ja jesam osobno. A vi jeste? Jesam osobno privatno. Zašto drugi liječnici, ako... Mislim da nije prepoznato na pravi način. Što to znači? Prvo, ne treba se bojati liječnika koji je privatnik. Mi imamo ugovore sa državom. Nama ljudi dolaze sa svojim knjižicama i imaju besplatnu zdravstvenu zaštitu. Znači, nema nikakve razlike liječnika koji nije privatnik, koji je... Državi je potpuno svejedno. Ona plaća isti iznos domu zdravlja po pregledu ili postupku ili po glavi stanovnika, a nama jednako. Ali se postavlja drugo pitanje. Mi ćemo urediti svoje prostore. Mi ćemo se educirati dodatno. Mi ćemo biti jako motivirani za svoj rad. Mi ćemo kupiti opremu koju možemo sebi priuštiti i na taj način obogatiti ponudu. Sve je to bolje za pacijente, bolje za nas, a državi je sve jedno. Mislim, nije sve jedno, nego je nema razlike u plaćanju. Znači, nema dodatnih troškova. Time se bitno smanjuje one minute i sati čekanja u nas, bolja je selekcija pacijenata prema bolnici. Da. I tako se rasterećuje bolnica i tu su opet dodatne uštede. I cijeli niz takvih malih velikih ušteda, a osobno su svi zadovoljni, i pacijenti i liječnici, i svi sudionici tog procesa. Dakle, da napravimo kratki rezime da bi našim gledateljima bilo jasnije. I privatnik i državni liječnik, možemo to tako nazvati. Liječnik u domu zdravlja, recimo. Ne? Da, liječnik u domu zdravlja primaju istu naknadu od strane države. Po pregledu, po postupku. Znači, ako jedan obavi 1000 pregleda, privatnik i ovaj u domu zdravlja prima istu naknadu od države. Pacijent ne plaća niti jednom, niti drugom, apsolutno ništa, a vi smatrate da je kvaliteta privatnika puno bolja, upravo radi... Ne kvaliteta rada. Ja ne mogu govoriti, kolege su tamo rade najbolje što mogu, ali ja mogu govoriti o motivima, ja mogu govoriti o ulaganju u opremu, ja mogu govoriti o ulaganju u svoju dodatnu edukaciju, zato što je to neupitno. Sigurno da ja, kad radim na taj način, ću to sve učiniti. Kad radim u državnoj ustanovi, teško ću ja sebe educirati. Niste motivirani na neki dovoljno dobar način. Ne samo to, nisam ni stimuliran. Baš, čak ne motiviran. Svi mi želimo bolje raditi i više znati. Da. Ali nisam stimuliran. Da. A ovdje se nadam da ću biti stimuliran. Da. I koji put to i uspije. Ali nije bitno. Pacijent ima uvijek bolje. Ako ja ulažem u sebe, u opremu, u moju ordinaciju. Profesore Kujundžić, povećanje participacije. Što mislite o tome? Pa zadnjih mjeseci bila je to jedna velika tema gdje je ministar bio najavio da će povećati, pa onda je odustao od toga, a što je kontra strana u politici, što je normalno, onda to iskoristila kao prijetnje i upozorenje pacijentima. Vidite šta će biti ako ovi ostanu, odnosno ako dođe HDZ. Ja mislim da u ovome trenutku participaciju ne treba povećavati. Ne treba povećavati jer ljudima je teško. Ljudi u Hrvatskoj žive vrlo, vrlo teško i povećanje participacije uistinu bi im teško palo, ali se rješenja moraju tražiti. Količina novca koju mi sada u Hrvatskoj izdvajamo za zdravstvo u prosjeku je 3 puta niža ukupna količina od zemalja koje imaju sličnu razinu zdravstvene zaštite. Puno puta kad ja razgovaram, kad sam po kongresima u svijetu, vrlo često pitanje kad me pitaju kolege iz drugih zemalja ide, but how, ali kako? Ali kako vi to uspijevate? I što prvenstveno uspijeva se na entuzijazmu osoblja koje radi u zdravstvenom sustavu. Prvenstveno na tome modelu se to uspijeva, ali to će biti neodrživo jer medicina u prosjeku u svijetu poskupi svake godine 10%. I bogate zemlje sa svojim osiguravajućim društvima, sa plaćama neusporedivo većim,
gdje nije isto kad vam uzmu primjerice iz plaće 10% ako je plaća vaša 500 eura ili nečija ako je 5000 eura. Ako je vaša improviziran brojeve 500 eura, 10% je 50, a kod njega je 500 eura. Dakle, to su velike razlike. Dakle, ovdje će se trebati tražiti rješenja. Ono što političari neće otvoriti, a to treba otvoriti, jer u Hrvatskoj su svi skloni govoriti o humanizmu, o etici, o solidarnosti. A kad ih se uvuče konkretno u raspravu, onda se vidi zapravo da to, ranije sam spominjao dvosmjernu cestu, a ovdje je jednosmjerna cesta. Svi su spremni uzimati solidarno, a nisu spremni davati. Dakle, u Hrvatskoj, to je Slovenija riješila, u Hrvatskoj postoje brojni ljudi koji itekako dobro zarađuju, itekako dobro žive, itekako voze kako dobra auta, a da pritome cijeli život nisu niti jednu kunu izdvojili u zdravstveni sustav. Dakle, to treba dobro provjeriti i svatko mora participirati, a ne samo uzimati. Jer svi se znaju pozivati u medijima, u čekaonicama na svoja prava. Ali prava podrazumijevaju i obveze i mi imamo jednu dosta tešku situaciju. U Hrvatskoj zdravstveni sustav iskorištava, grubo rečeno, oko 4.200.000, a uplaćuje zdravstveno osiguranje, doprinos, svega nešto više od 1.000.000. Taj omjer 4:1 je izrazito nepovoljan. Da. U svijetu se on vrti otprilike 2:1. Ovo je jedan stravičan omjer i naravno da socijalne kategorije treba zaštititi, ljude koji ne mogu platiti. Ali ove brojne druge, koji neopravdano ne plaćaju, koji imaju neusporedivo veće zarade, a prikazuju male zarade, a time onda prikazuju i plaćaju male doprinose za zdravstvo, to u uređenoj državi se ne može dogoditi. O tome moramo progovoriti. I to je lažna solidarnost, ako ja neću reći da moj susjed Jure ili Mate, zapravo svi znamo kakvoga ima džipa, Mercedesa ili ne znam nija što, a kad se pogleda koliko je platio za zdravstvo, plaća 50 kuna jer se vodi još pod navodnike kao socijalni slučaj. Dakle, moramo otvoriti. Hrvatskoj treba istina. Hrvatskoj treba istina i u medicini, ali i u svemu drugome. Ne da. Istina radi omči, sudova i ne znam nija giljotina, nego istina na poštenome graditi budućnost. Šta je bilo? Bilo je. Kad govorim i politički, i ratovi, i sve nesreće koje su nas događale, znači o njima treba progovoriti istinu, pa tako i u sustavu zdravstva treba progovoriti istinu. Dakle, uvijek je, kao što inače narod kaže, istina u sredini. I njoj moramo težiti, na istini graditi zdrave odnose i u ovome smislu isto tako morat će se tražiti rješenja kako povećati input novca za zdravstvo i s druge strane kako smanjiti troškove, a da pri tome svi ljudi trebaju i Hrvatska mora ostati glede zdravstva, apsolutno da su svi što se tiče zdravstvene zaštite zaštićeni. Ali pri tome moraju i svi participirati u granicama svojih mogućnosti. Da. Je li po vama puno, oko 22 milijarde u hrvatskom zdravstvenom sustavu, odnosno novac koji odlazi na zdravstveni sustav iz proračuna? To je uistinu veliki broj za zemlju koja ima BDP kakav ima i za strukturu uopće kako se novac, to je ogroman broj. To opterećuje užasno. Ali može li manje s druge strane? Ali s druge strane, s obzirom na potrebe koje su, ovo što sam malo prije rekao, zapravo zemlje slične, recimo Irska ima oko 3 puta više novac, to je zemlja veličine. Dakle, teško je. Omjeri i obveznika su 2:1 unama. Tako je, da. Teško je doći do većih brojeva inputa novca, ali morat ćemo mu težiti. Jer nećemo moći, mi ćemo potonuti, zaostaćemo. Zaostaćemo u opremi, u operacijama, u potrošnom materijalu, što onda se, tek onda se plati na duge staze i što ono što sam rekao ranije, rasuće nam se diljem svijeta najbolji medicinski kadar. Da. A već zaostajemo i u demografiji. Demografska slika Hrvatske je, nažalost, katastrofalna. O tome više zna doktor Močić. Ne da znam, nego volio bi nešto reći o tome. Naravno, izvolite. Zato što mi govorimo o demografiji samo na način da želimo povećati broj novorođene djece. I to je jako lijepo, to je jako fino i za to postoje stručnjaci i ljudi koji će o tome sigurno bolje govoriti. Meni je krivo što se malo govori o tome da mi imamo djecu koja su tu u Hrvatskoj, ali nisu zbrinute na pravi način. Mi imamo jedan kompliciran zakon o usvajanju, da brojna djeca, poslije godina truda ljudi koji žele imati tu djecu, ne mogu ih dobiti. Imamo
jedan status udomitelja koji je u nas pa gotovo nepoznat, nepriznat, a to je jedan častan i human i veliki broj djece koje prođu neke godine se uopće ne mogu nadati osvojenju. Da. A mogli bi krasno funkcionirati u obiteljima koji ih žele, koji će im pružiti sigurnost i ljubav i ne samo to, oni će i pomoći tim obiteljima sa svojom mladošću, energijom, vitalnošću koju donosi. Mislim da mi moramo gledati taj problem i na dva načina. Znači, pomoć onoj djeci koja su već tu, da budu, jer onda raste motiv da imate djecu kad znate da će se država i društvo za njih pobrinuti. Ja sam uvjeren da brojne mlade majke ne bi uopće išle na neki pobačaj kad bi znale da će neko tom djetetu moći pružiti dobro i bolje ako ona jadna tog trenutka misli da ne može. Svaka majka može pružiti puno, ali ako misli da ne može, lakše se odlučiti i izdržati tu trudnoću, čak i teškim okolnostima, kad znate da će država i društvo pobrinuti na jedan dostojanstven način da ta djeca budu zbrinuta. A s druge strane imamo brigu i o starima. Mi moramo znati da brojne porodice se ne šire, ne stvaraju nove članove jer moraju brinuti o starima i nemoćnima. I tu dolazimo na palijativnu medicinu koja je u nas totalno zapostavljena. O njoj se govori, ali se ne radi. Hospiciji ne postoje. Bitno opterećuju bolnički sustav. A potreba su, moraju se napraviti. Ja mislim da bi bilo najbolje kad bi ti hospiciji bili u krugu bolnica. Ja znam da će sad biti revolucija, ja nisam stručnjak za to. Ali mi se nekako čini da to preklapanje kadrova, čišćenja, kuhinje, bi bilo puno jeftinije, a osim toga, nekako mi je humanije da se čovjek koga se ne može više na adekvatan način liječiti, premjesti samo na odjelu istoj bolnici drugi, nego da se šalje u ustanovu gdje se čeka da se nešto desi. Mislim da bi to lakše prihvaćale porodice. Mislim da bi na taj način dobili puno veći broj dobrovoljaca i same struke i vanjskih suradnika, kad bi to bilo sve tu i znalo se da je to. Da. Ako niti to radimo, niti o tome govorimo, a potreba postoji, mislim, jasna. I sa onog jednog dijela spektra, da se pobrinemo da svako dijete, ako ikako može, dobije porodicu u kojoj može funkcionirati, koje će ono pomoći i koja će pomoći njemu. S druge strane, da stari, nemoćni i bolesni, jer naš narod ne voli domove. Ne voli, glupo reći ne voli. Nego to nekako smatra. I sad ako je neko stari, nemoćan, još, ali ako je bolestan, bolesno ga vi ne šaljete od sebe. Međutim, kada bolnica premjesti na odjelu ima punu skrb, onda je to svima prihvatljivo. A onda je lako doći. A onda osoblje koje je educirano može reći, slušajte, nama treba za serviranje hrane. Mi ste mogli vi doći dva dana ili neko vaše porodice. Ma sva bi to prihvatio. Evo vam broja dobrovoljaca. Liječnici i sestre iz bolnice. Pa šta i znači odraditi jednu smjenu jedan put u dva mjeseca? Kad je sve to tu. Da. I vi dobijete besplatnu ustanovu koja radi svoju punu funkciju za male, zanemarive pare. Da. Eto, na taj način ako mi dopustite, malo bi se nadovezao zapravo, jer je doktor Močić otvorio uistinu jednu vrlo važnu temu. Da. Mi smo sve starija nacija i brojni bolesnici kad dođu u kliničke bolnice koje su prvenstveno rezervirane za akutne bolesnike i za bolesnike koje treba riješiti jer se u drugim bolnicama ne mogu riješiti, mi ih puno puta ne možemo otpustiti kući jer oni nemaju uvjet, jer žive sam ili žive sa suprugom koja je šlagirana. Dakle, nema se o njima ko brinuti i onda oni zauzimaju još dodatno 5 ili 20 dana jer ne možete čovjeka baciti na ulicu. Dakle, problem hospicija je jedan veliki problem kojega moramo žurno rješavati i uistinu držim da ovo što je rekao dr. Močić, najbolje će biti rješenje uz postojeće bolnice dograditi, nazovimo, paviljone ili katove gdje će se takvi bolesnici smještati, što osjetno onda pojeftinjuje u odnosu na sadašnje. Ali dok to budemo mogli, sada moramo progovoriti o nečemu što isto ne popularno, ne odnosi se ovdje na ovaj dio Dalmacije, ali se odnosi na cijelu Hrvatsku. Postoje bolnice koje su zapravo neopravdano postoje. Za njih se kupuju i CT, i operacijski stolovi, i magnetske rezonance. Na tome nema tko raditi i na tome se toliko malo postupaka radi. A u isto vrijeme imamo nasušnu potrebu za drugim stvarima. I normalna bi stvar bila, s jedne strane, napraviti, nisam izmislio toplu vodu, to sam vidio primjerice u Austriji kako su oni napravili, kad na jednoj udaljenosti možemo ovdje napraviti, recimo, Zadar, Šibenik i Knin. Na relativno maloj udaljenosti imate tri bolnice
I sad, kad bi on, sigurno bi sad svatko iz Šibenika ili Knina ili Zadra skočio na ovo što ću reći. Međutim, to je racionalizacija, to je ušteda novca s jedne strane, s druge strane podizanje kvalitete. A tek ne nabrajam gore primjerice gdje imate, evo recimo gore oko Varaždina, imate Klenovnik, imate Novi Marof, imate Čakovec, imate Koprivnicu, imate Varaždin. Dakle, imate na, i Zabok. Imate na udaljenosti u krugu od 50 km nekih 8 bolnica. I na 8 bolnica se kupuju operacijski stolovi, magneti, CT, što je zapravo dupliranje, bacanje. I na kraju konca ti ljudi nemaju ni dovoljno vještina, jer naprosto moraš imati svaki dan neki posao u rukama kao svemu da bi ga dobro izveo. Onda je s jedne strane, normalno bi bilo napraviti da se grupiraju poslovi, da primjerice Zadar ima, sad sam na trokutu Šibenik, da, Knin, Zadar, da Zadar ima primjerice operacijske struke, da Šibenik ima dijagnostičke, internističke struke, da, a da Knin bude potporna bolnica gdje će imati minimum osnovne djelatnosti, a gdje će se moći zbrinjavati pacijenti koji će duže ležati. Na taj način ne kupujemo 3 magneta, na taj način ne kupujemo 13 operacijskih stolova na kojima nitko ne radi. Sutra kad budemo bogatiji, onda dorađivati ovo, ali sada za prvu varijantu naći rješenje po ovome modelu, znači dio bolnica pretvoriti u bolnice za, nazovimo i produženi boravak. Isto tako moramo nešto što nije popularno reći, ja to nerijetko viđam u Zagrebu, itekako bogate obitelji, itekako bolesnici, bogati, dakle koji imaju i stanove, i kuće, i vile na moru, njihova ih djeca neće uzeti kući. Dakle, mi ih nemamo kamo poslati. A iza njih stoji jedno veliko materijalno bogatstvo. A u isto vrijeme ne možete primiti hitnog pacijenta, mladoga čovjeka s akutnom upalom gušterače, kojeg ga ne primite u bolnicu, on će umrijeti. Dakle, o tome trebamo progovoriti pošteno, otvoreno i na istini graditi bolju budućnost. Da. Hvala vam velika i vama profesore i vama doktore. Bila mi je iznimna čast što ste bili moji večerašnji gosti. Nažalost, u dobrom društvu ili na sreću vrijeme brzo prolazi pa je došao i kraj naše emisije. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vama. Hvala vama. Hvala i vama poštovani gledatelji što ste bili večeras uz Potešta televizije Jadran. Vidimo se u nedjelju u isto vrijeme na istom mjestu. Laka vam noć.